Dragi moji prijatelji, jeste li i vi među onima koji se noću bude po nekoliko puta jer morate u zahod? Osjećate li se neugodno kada idete na duže putovanje jer se bojite da nećete naći zahod na vrijeme? Ja sam Nina Perić i danas ću vam otkriti nešto što će potpuno promijeniti vaš život. Postoji jedan plod, potpuno prirodan, koji može smanjiti noćno mokrenje za nevjerojatnih 90%. Ostanite sa mnom jer ću vam pokazati ne samo koji je to plod, već i kako ga pravilno koristiti. Ali prije nego što počnemo, molim vas da se pretplatite na moj kanal i pritisnete zvonce za obavještenja. Svaki dan dijelim s vama najkorisnije savjete za zdravlje i vitalnost u zrelim godinama. A ne želim da propustite nijedan od njih. Znate, kada sam prije 5 godina počela raditi s ljudima starije životne dobi, najčešća žalba koju sam čula bila je upravo ova: noćno mokrenje. Ljudi su mi dolazili očajni, umorni, sramežljivi. Pričali su mi kako ne spavaju cijele noći, kako se boje da idu bilo gdje dalje od kuće, kako im je to potpuno promijenilo kvalitetu života. Jedna gospođa, nazovimo je Marija, rekla mi je kroz suze kako već 2 godine nije bila kod svoje kćeri u drugom gradu, jer se boji da neće moći kontrolirati mjehur tijekom putovanja. Zamislite kako se osjećala. Zamislite koliko joj je to bolilo srce. Ali onda sam otkrila nešto nevjerojatno. Jedna stara baka iz Slavonije podijelila je sa mnom tajnu koju je čuvala desetljećima. Rekla mi je kako je njena baka, a prije nje i prabaka, koristila jedan poseban plod za sve probleme s mokrenjem. I taj plod je brusnica. Možda mislite, pa Nina, brusnica, to nije ništa novo. Ali čekajte da čujete kako ju je koristila i zašto je bila toliko učinkovita. Ova gospođa nije samo jela brusnice povremeno. Ona je imala poseban način pripreme koji je učinio da brusnice budu pravi lijek za mjehur. Brusnica je, dragi moji, pravi čudesan plod za naš mokraćni sustav. Ona sadrži posebne tvari koje se zovu proantocijanidini. Ne brinite se što je to teška riječ, važno je samo da znate da te tvari sprječavaju bakterije da se lijepe za stjenke mjehura i mokraćnih putova. To znači da bakterije ne mogu napraviti upalu, a upala je često glavni razlog zašto imamo probleme s mokrenjem, ali to nije sve. Brusnica također jača mišiće mjehura. Kada su mišići mjehura jaki, oni mogu bolje zadržati mokraću, posebno noću kada spavamo. To je razlog zašto ljudi koji redovito jedu brusnice imaju mnogo manje problema s noćnim mokrenjem. Sada ću vam objasniti kako pripremiti brusnice na pravi način. Prvi i najvažniji savjet je da koristite svježe ili smrznute brusnice. Nikako one iz teglice koje su pune šećera. Šećer može samo pogoršati probleme s mokrenjem jer hrani loše bakterije u tijelu. Uzmite 1 šalicu svježih brusnica i skuhajte ih u 2 šalice vode. Kuhajte na laganoj vatri oko 15 minuta dok brusnice ne puknu i ne otpuste sav svoj sok. Zatim procijedite tekućinu i ostavite da se ohladi. Ovu tekućinu trebate piti 3 puta dnevno, po pola šalice, najbolje prije obroka. Znam da će neki od vas reći da je gorko. Jest, brusnice su gorke, ali upravo ta gorčina govori o tome da su pune korisnih tvari. Ako baš ne možete podnijeti gorčinu, možete dodati 1 žličicu meda, ali ne više od toga. Drugi način korištenja brusnica je pravljenje svježeg soka. Uzmite 1 šalicu svježih brusnica i izmiješajte ih s malo vode u miješalu. Zatim procijedite sok i pijte ga svaki dan ujutro na prazan želudac. Ovaj sok je jako koncentriran, pa je dovoljno samo pola šalice dnevno. Ali pažnja, ako imate problema sa želucem ili uzimate lijekove za razrjeđivanje krvi, obavezno se posavjetujte s liječnikom prije nego što počnete s ovim tretmanom. Brusnice mogu pojačati djelovanje nekih lijekova. Treći savjet koji želim podijeliti s vama tiče se vremena kada jedete brusnice. Najbolje je da ih jedete ili pijete njihov sok 2 sata prije spavanja. Zašto? Jer tada brusnice imaju vremena da počnu djelovati na mjehur prije nego što legnete.
Mnogi ljudi prave grešku što piju previše tekućine navečer, a zatim se čude zašto se bude noću. Ako pijete sok od brusnica 2 sata prije spavanja, a zatim ograničite unos druge tekućine, vidjet ćete veliku razliku već nakon nekoliko dana. 4. savjet je da kombinirate brusnice s drugim korisnim namirnicama. Posebno preporučujem sjemenke bundeve. One su bogate cinkom i magnezijem, mineralima koji jačaju mišiće mjehura. Možete jesti šaku sjemenki bundeve svaki dan, najbolje uz sok od brusnica. Također, vrlo korisno je jesti jogurt s brusnicama. Jogurt sadrži probiotike koji pomažu održavanju zdrave bakterijske flore u tijelu, što dodatno smanjuje rizik od upala mokraćnih putova. Ali pažnja, koristite prirodan jogurt bez dodanog šećera. 5. savjet koji često zaboravljamo je redovitost. Mnogi ljudi počnu s nekim prirodnim tretmanom, koriste ga nekoliko dana, ne vide trenutne rezultate i odustanu. S brusnicama je drugačije. One trebaju vremena da pokažu punu učinkovitost. Moja preporuka je da koristite brusnice najmanje mjesec dana svaki dan. Tek tada ćete vidjeti pravu razliku. Prvi rezultati obično se pojavljuju nakon 7 do 10 dana, ali pravi, dugotrajni učinak dolazi nakon mjesec dana redovite upotrebe. 6. savjet tiče se načina života. Brusnice su fantastične, ali neće pomoći ako ne pazimo na ostale stvari. Vrlo važno je da ograničite unos kofeina, posebno navečer. Kava, čaj, kola, sve to može nadražiti mjehur i pogoršati probleme s mokrenjem. Također, izbjegavajte alkohol, posebno prije spavanja. Alkohol ne samo da povećava proizvodnju mokraće, već i opušta mišiće mjehura, što znači da nećete moći dobro kontrolirati mokrenje. Umjesto toga, pijte više obične vode tijekom dana, ali ograničite unos tekućine 3 sata prije spavanja. Ovo može zvučati proturječno, ali tijelo treba dovoljno tekućine da bi mokraćni sustav funkcionirao pravilno. Ako ne pijemo dovoljno vode, mokraća postaje koncentrirana i može nadražiti mjehur. 7. savjet je o tjelesnoj aktivnosti. Možda se pitate kakve veze ima vježbanje s mokrenjem, ali veza je vrlo jaka. Postoje posebne vježbe koje jačaju mišiće dna zdjelice, a ti mišići su ključni za kontrolu mjehura. Najpoznatija vježba su Kegelove vježbe. Ove vježbe možete raditi bilo gdje i bilo kada, a nitko neće znati da ih radite. Stisnite mišiće kao da pokušavate zadržati mokraću, držite 5 sekundi, zatim opustite. Ponovite ovo 20 puta, 3 puta dnevno. Ali o svim ovim vježbama i još mnogo korisnih savjeta govorim u svom besplatnom programu 8 dana do boljeg zdravlja. Program je na prvoj poveznici u opisu ovog videa i tamo ćete naći detaljne upute za sve vježbe koje mogu pomoći s problemima mokrenja. 8. savjet je o prehrani općenito. Osim brusnica, postoje i druge namirnice koje mogu pomoći. Lubenica je odlična jer pomaže čišćenju mokraćnih putova, ali je jedite samo ujutro ili prije podne, nikako navečer. Krastavci su također korisni jer sadrže mnogo vode i pomažu ispiranju bakterija iz sustava. Možete ih jesti u salati s malo maslinovog ulja i limuna. Peršin je još jedna čudesna namirnica. Možete praviti čaj od svježeg peršina tako što ćete ga skuhati u vodi 10 minuta. Ovaj čaj djeluje kao prirodni diuretik, ali na zdrav način koji ne nadražuje mjehur. Želim podijeliti s vama i priču o gospođi Mariji koju sam spomenula na početku. Nakon što je počela koristiti brusnice na način kako sam joj objasnila, već nakon 2 tjedna primijetila je razliku. Rekla mi je da se noću budi samo jednom umjesto 4 ili 5 puta kako je bilo prije. Nakon mjesec dana, gospođa Marija je konačno otišla u posjet svojoj kćeri. Rekla mi je da je to bio najljepši vikend u posljednje 2 godine. Mogla je normalno spavati, nije se morala brinuti o tome gdje je najbliži zahod, osjećala se sigurno i opušteno. To je snaga prirode, dragi moji. To je snaga jednostavnih prirodnih rješenja koja su naše bake i prabake koristile stoljećima. Mi smo se nekako udaljili od te mudrosti, ali nikad nije kasno da se vratimo k njoj, ali želim da budete realni u očekivanjima.
Brusnice nisu čarobni štapić. One neće riješiti sve probleme preko noći. Ako imate ozbiljne zdravstvene probleme, ako uzimate lijekove, ako imate dijabetes ili probleme s bubrezima, obavezno se posavjetujte s liječnikom. Brusnice su dodatak, ne zamjena za medicinsku skrb, ali kao dodatak one mogu biti nevjerojatno učinkovite. Ja sam vidjela stotine ljudi koji su uz pomoć brusnica značajno poboljšali kvalitetu svog života. Jedna stvar koju također želim spomenuti je da kvaliteta brusnica ima veliku ulogu. Ako možete, kupujte organske brusnice. One su skuplje, ali su mnogo kvalitetnije i učinkovitije. Ako ne možete naći svježe, smrznute su također dobre. Samo pazite da nisu s dodanim šećerom. Možete također kupiti sušene brusnice, ali one su obično s dodanim šećerom, pa ih izbjegavajte. Najbolje je koristiti svježe ili smrznute brusnice i sami ih pripremiti. Još jedan važan savjet je o čuvanju. Svježe brusnice možete čuvati u hladnjaku do 2 tjedna. Smrznute mogu stajati u zamrzivaču i do godinu dana. Ako pravite sok ili čaj od brusnica, možete ga čuvati u hladnjaku do 3 dana. Želim također spomenuti da brusnice pomažu ne samo s noćnim mokrenjem, već i s drugim problemima mokraćnih putova. Ako često imate upale mjehura, ako osjećate pečenje prilikom mokrenja, ako imate osjećaj da niste potpuno ispraznili mjehur, brusnice mogu pomoći i s tim problemima. Razlog je što brusnice djeluju na više načina istovremeno. One ubijaju loše bakterije, jačaju dobre bakterije, smanjuju upalu, jačaju mišiće mjehura i pomažu čišćenju cijelog mokraćnog sustava. Mnogi ljudi me pitaju mogu li koristiti tablete od brusnica umjesto svježih brusnica. Mogu, ali učinkovitost nije ista. Tablete su koncentrirane i mogu biti korisne, ali svježe brusnice sadrže mnoge druge korisne tvari koje se gube u procesu pravljenja tableta. Ako ipak odlučite koristiti tablete, pazite da kupujete kvalitetne, od provjerenih proizvođača. I opet, posavjetujte se s liječnikom, posebno ako uzimate druge lijekove. Jedna stvar koju ljudi često zaboravljaju je da rezultati ovise i o uzroku problema. Ako je noćno mokrenje uzrokovano upalom, brusnice će pomoći vrlo brzo. Ako je uzrok slabi mišići mjehura, trebat će više vremena. Ako je uzrok neki ozbiljniji zdravstveni problem, brusnice mogu pomoći, ali neće riješiti osnovni problem. Zato je važno da budete strpljivi i da ne odustajete prebrzo. Dajte brusnicama priliku da pokažu svoju snagu. Koristite ih redovito, pravilno i u kombinaciji sa zdravim načinom života. Također želim spomenuti da brusnice mogu pomoći i muškarcima koji imaju probleme s prostatom. Prostata može pritiskati mjehur i uzrokovati probleme s mokrenjem. Brusnice mogu smanjiti upalu prostate i time poboljšati kontrolu mjehura. Još jedna korist brusnica je što pomažu općem zdravlju mokraćnog sustava. One sadrže mnoge antioksidanse koji štite stanice od oštećenja. To znači da redovito korištenje brusnica može pomoći u prevenciji ozbiljnijih problema mokraćnog sustava. Sada ću vam dati još jedan praktičan savjet. Ako vam je teško piti sok od brusnica zbog gorčine, možete ga pomiješati s malo soka od jabuke ili kruške. Ali pazite da ne dodajete previše slatkog soka jer će to smanjiti učinkovitost brusnica. Možete također dodati brusnice u smoothie s drugim voćem. Na primjer, možete miješati brusnice s bananama i jogurtom. To će biti ukusno i zdravo, a istovremeno ćete dobiti sve prednosti brusnica. Još jedna mogućnost je dodavanje brusnica u zobenu kašu ili jogurt. Tako ćete ih lakše konzumirati, a istovremeno ćete obogatiti svoj doručak zdravim namirnicama. Ali bez obzira na to kako ih jedete ili pijete, najvažnije je da budete redoviti. Bolje je jesti malu količinu brusnica svaki dan nego veliku količinu povremeno. Želim također da vam kažem da pažljivo slušate svoje tijelo. Ako primijetite bilo kakve neobične simptome nakon što počnete koristiti brusnice, prestanite s korištenjem i posavjetujte se s liječnikom.
Iako su brusnice prirodne i općenito sigurne, svako tijelo je drugačije i može različito reagirati. Najvažnija stvar je da ne gubite nadu. Znam da problemi s mokrenjem mogu biti vrlo frustrirajući i da mogu značajno utjecati na kvalitetu života. Ali postoje rješenja, postoje načini da se stvari poboljšaju. Brusnice su samo jedan od tih načina, ali vrlo učinkovit. Ja sam vidjela toliko ljudi koji su uz pomoć brusnica vratili kontrolu nad svojim životom. Vi također možete biti jedan od njih. Zapamtite, zdravlje je putovanje, ne odredište. Svaki mali korak koji napravite prema boljem zdravlju je važan. Svaki dan kada jedete brusnice, svaki dan kada radite vježbe, svaki dan kada pazite na svoju prehranu, vi investirate u svoje zdravlje i svoju budućnost. I na kraju želim vam reći da niste sami u ovome. Svi mi koji smo u zrelim godinama suočavamo se s različitim zdravstvenim izazovima. To je normalan dio života. Važno je da se ne predajemo, da tražimo rješenja i da jedni drugima pomažemo. Ako vam ovaj video pomogne, molim vas da ga podijelite s prijateljima i obitelji. Možda upravo netko koga poznajete ima iste probleme i treba ovakve informacije. Vaša podjela može promijeniti nečiji život. Dragi moji prijatelji, vrijeme je da preuzmete kontrolu nad svojim zdravljem i svojim životom. Brusnice su tu, čekaju vas da ih iskoristite. Počnite već danas, budite strpljivi, budite redoviti i vidjet ćete razliku. A ako želite još više korisnih savjeta o tome kako prirodno poboljšati svoje zdravlje, prijavite se na moj besplatni program 8 dana do boljeg zdravlja. U ovom programu dijelim s vama sve svoje najbolje savjete za zdravlje u zrelim godinama, uključujući detaljne planove prehrane, vježbe i prirodne lijekove koji stvarno funkcioniraju. Program je potpuno besplatan i možete ga pronaći na prvoj poveznici u opisu ovog videa. Ovo je moj dar vama jer vjerujem da svatko zaslužuje živjeti zdrav i vitalan život bez obzira na godine. Zapamtite, vi ste vrijedni zdravlja, vi ste vrijedni sreće, vi ste vrijedni kvalitetnog života. Brusnice su samo početak vašeg puta prema boljem zdravlju. Korak po korak, dan po dan, vi možete postići sve što želite. Vjerujem u vas i tu sam da vam pomognem na tom putu.